Dobro večer i dobrodošli u središnje vijesti iz Z1 televizije. Rusija je u četvrtak napala Ukrajinu. Ruske snage ispalile su projektile na nekoliko gradova u Ukrajini i iskrcale snage na njezine južne obale. Veliki broj Ukrajinaca zbog rata bježi iz zemlje, a prema UN-ovim izvješćima ruska invazija bi mogla natjerati 5 milijuna Ukrajinaca da pobjegnu u inozemstvo, a tisuće već sad bježe iz svojih domova u susjedne zemlje poput Moldavije, Rumunjske i Poljske. Podsjetimo, ruski predsjednik Vladimir Putin odobrio je vojnu akciju nakon što je Rusiji, kako je rekao, nije preostalo ništa drugo nego da se brani od prijetnji koje dolaze iz Ukrajine, demokratske države od 44 milijuna ljudi. Brojne svjetske zemlje Rusiji su nametnule oštre sankcije zbog napada na Ukrajinu. Europski dužnosnici odlučili su zamrznuti imovinu predsjednika Vladimira Putina i ministra vanjskih poslova Sergeja Lavrova, no nije uopće poznato imaju li oni značajne imovine u EU. Ali Vijeće Europe suspendiralo je članstvo Rusije i svog tijela upravo zbog invazije na Ukrajinu. Zapadne sile kritizirao je turski predsjednik. On pak smatra kako samo daju mnogo savjeta Ukrajini i dodao da to ne priliči ni prijateljstvu ni solidarnosti, te kako uopće nema nikakvih poduzetih koraka. I dok se čelnici sjevernoatlantskih organizacija prepiru, ukrajinski predsjednik Volodimir Zelenski proglasio je opću mobilizaciju, a ruskog predsjednika Vladimira Putina dotle je pokušao urazumiti njegov francuski kolega Emmanuel Macron, koji čini se to zasad nije uspio. Prema najnovijim informacijama, ruske snage ušle su u dijelove ukrajinskog glavnog grada Kijeva. Ukrajinska vlada poziva građane da učine sve što mogu kako bi se oduprali ruskim trupama, uključujući pravljenje molotovljevih koktela i uzimanja oružja u ruke. Vladimir Putin danas se obratio i ukrajinskim vojnicima, koje je pozvao da preuzmu vlast uz uvjerenje da će lakše s njima sklopiti primirje nego s korumpiranim političarima. Stanje u Ukrajini glavna je tema i naših šefova Sabora, države i vlade. Sabor je danas izglasao deklaraciju o Ukrajini kojom se osuđuje agresija, a osudi su se pridružili predsjednik Milanović i premijer Plenković. Ukrajinski veleposlanik u Hrvatskoj, Vasilj Kirilić, zahvalio se Hrvatskom saboru, vladi i hrvatskom narodu na podršci Ukrajini koja je suočena s ruskom agresijom. Danas je Hrvatski sabor većinom od 133 glasa za i jednim suzdržanim usvojio deklaraciju o Ukrajini, kojom najoštrije osuđuje ničim izazvanu agresiju Rusije na njen suverenitet, teritorijalni integritet i neovisnost. Suzdržana je bila jedino Katarina Peović. Ova deklaracija amnestira politiku SAD-a koja je dobrim dijelom usmjerena bila na poticanje sukoba i miniranje mirnog rješenja, što proizlazi i neki su zastupnici ipak na to upozorili iz energetske politike SAD-a. A hrvatski predsjednik Zoran Milanović rekao je kako su velike države poput Rusije potencijalni monstrumi koje treba shvaćati ozbiljno, kao i njihovu mogućnost da nanesu štetu drugima. Dakle, takve države koje su, da me nitko krivo ne shvati, potencijalni monstrumi, sve velike države su potencijalni monstrumi, treba shvaćati ozbiljno i njihov potencijal da naprave štetu također treba stalno shvaćati ozbiljno. Danas je to Putin, sutra će to biti netko drugi. I to treba stalno voditi, o tome stalno treba voditi računa i shvatiti da Rusija nije Srbija. Rusija nije ni Francuska. To je puno veće. I drukčije od nas. Ponovio je kako Ukrajina ne treba ući u NATO, istaknuši da taj vojni savez mora biti ekskluzivni klub samo na poziv najboljima. Dakle, na nama je, a Hrvatska je članica, da ocijenimo kamo idemo, koga uključujemo i ono najvažnije. Koliko nas to može koštati i koliko to može koštati malu Hrvatsku i njezinu malu vojsku. Jer ako nekom dajem jamstvo, kao bračni prsten, onda to obvezuje. Napomenuo je da je solidaran s Ukrajinom, ali da ne želi da se zbog rata izgubi fokus potrebne promjene izborne reforme u Bosni i Hercegovini, kako bi se omogućilo bosansko-hercegovačkim Hrvatima da biraju vlastite predstavnike. Suosjećam s Ukrajinom, ali Ovo o čemu govorim, to su naši vitalni interesi. Tu također očekujem solidarnost. Tu neće biti pucnjave, neće biti rata, neće biti ubojstava, ali će biti bezobrazne opstrukcije i džeparenja. I s jedne strane me to brine, jer dakle, ne želim da se taj fokus izgubi, a vremena nema.
Osvrnuo se i na mogućnost preljevanja krize u naše susjedstvo, te rekao kako je srbijansko vodstvo, koje još nije osudilo rusku agresiju, sada kao na žeravici, te da čeka što će biti. Šta će napast? Kosovo? Čime? Pištoljima na vodu? Dakle, takve stvari treba pojasniti, na koga se misli, na Dodika. Čime? Kojim oružjem, kojim streljivom, kojim novcem? Uz čiju logističku potporu? Pa ruski avioni ne mogu preletjeti teritorij NATO članica. Je li tako? Ne mogu uopće doći na ovo područje, preko Rumunjske i Bugarske. Mislim, takve stvari po meni nepotrebno stvaraju tenziju i uznemiravaju ljude. Hrvatski premijer Andrej Plenković ocijenio je da brutalna agresija Rusije na Ukrajinu predstavlja kršenje svih načela međunarodnog prava i podsjeća na agresiju na Hrvatsku 1991. godine. Kad gledate apel predsjednika Zelenskog, jako podsjeća na Hrvatsku 1991. Vrlo je to slično, osim što je ovdje invazija ovakvih razmjera puno veća. Ukrajina je puno veća zemlja, ovakav simultani napad iz zraka, kopna, s mora je još jači nego tada. Istaknuo je da će invazija Rusije na Ukrajinu dovesti do nove faze energetske krize i izbjegličke krize. Dakle, ovo je na određeni način bitka između demokratskih sustava i onih sustava gdje se vlast ne mijenja često. Također, što se tiče mogućih ograničenja isporuka ruskog plina, Plenković je rekao da se radi na dobavljanju plina iz drugih zemalja, te napomenuo da je Europska unija spremna na uvođenje daljnjih sankcija Rusiji. Detaljnije o invaziji Rusije na Ukrajinu razgovarat ćemo s našim gostom, stručnjakom za međunarodne odnose, Branimirom Vidmarovićem. Kako je do invazije došlo kada su gotovo svi stručnjaci govorili da do nje neće doći? Jer smo svi doista vjerovali da neće doći. Svi signali su upućivali na to. I mi smo svi, i ja također, smo jednostavno gledali nekakve prijašnje reakcije Putina, logiku njegovog ponašanja i prema onom što se govorilo. I naravno, još jedna stvar koja nas je sve zavarala, a to je činjenica da vanjsko-politički krug Vladimira Putina nije bio upućen u te planove. Zbog toga što je u zadnjih 2 mjeseca Lavrov iskreno nastupao, diplomatski trudio se, vozikao se, primao. I za njega je također... ona snimka gdje on sjedi za stolom sa Vladimirom Putinom, što je kao malo i udaljeniji od njega. I tu je on djelovao onako iskreno, pa trebamo još jedan put sjesti. Je, i to je doista posebna operacija u kojoj nije bio upućen dosta veliki broj ljudi koji su se smatrali bliskima Vladimiru Putinu, pa tako ni Lavrov. Dakle, koji je uporno radio na tome da se napravi nekakav diplomatski proboj. I to nas je sve uvjerilo. I plus, svi smo mi smatrali, i ja također, da se radi o tome da se ide od malog problema, da se odnači Ukrajina kao jedna simbolika prema SAD-u, jer je to još uvijek problem između Rusije i NATO-a, ali preko leđa Ukrajine. I da će onda ići dalje, znate ono razliku između dedukcije i indukcije, od malog prema velikom, dakle da će od malog krenuti dalje ako ovi ne prihvate Putinove uvjete, da će krenuti različite varijante, velike strategije, šahovska ploča, a zapravo se dogodio i o ovom se isto razgovaralo na analitičkim krugovima, ali kao nekakvu Eurojackpot varijantu 1 od 60 milijuna, zato što je najgrublja i najprimitivnija. A on je krenuo od širokog prema ljudi misle da će se ovo stati upravo na tim neovisnim republikama. Da. Što su proglasili da je to to. Strahovito se brzo razvijala situacija. Strahovito. Ali čim je bilo proglašeno i onaj Putinov govor i onda sam, kako su se činjenice promijenile, doista dobio osjećaj da bi moglo se to pretvoriti u nešto. I nažalost je. Ali je ovo bilo bez predaha. Ne dati jednostavno prostora, ta brzina reakcije, ne dati prostora da sjedneš na 2 sata ili jedan dan, da složiš misli i da, dakle, tu analitika zapravo, ajmo reći, nema šanse u ovoj situaciji, jer je taj plan koji je očigledno skiciran unaprijed za rezervu i onda implementiran kao glavni plan, je toliko sada razrađen i brz i toliko ima različito malih informacija, toliko mali broj ljudi posvećen u to, da jednostavno sljedeći Putinov korak, jednostavno sada nema smisla prognozirati, možemo razmišljati mi puno o tome, ali ovo je sada kraj analitike. Je li NATO doveo cara do drvara, ono što se kaže? Da. Naime, ne možemo govoriti da je NATO kriv, ali ono što zaboravljaju ljudi u svemu tome, da su međunarodni odnosi uzročno posljedični.
i da jednostavno, kao onu šalu koja volim reći, ako kornjača ima veliki oklop, znači da je u evoluciji neko ima oštre zube. Sve je to uzročno posljedično i sve utječe na sve. Ne obavezno linearno, ali naravno širenje NATO-a i uvjerenost Europe tokom 90-ih, 2000-ih godina da je liberalni pogled na svijet univerzalna vrijednost, jedino prihvatljiva i da se može primijeniti na sva društva bez obzira na njihove povijesne, kulturološke osobitosti. I pri tome su zaboravili razmišljati hladnoratovski, jako brzo. Europa se oslonila na Ameriku, što je bila po meni greška, nije gradila svoje strateške snage, nego se oslonila Ameriku. A Americi se fučka zato što je Amerika daleko. Amerika se može poigravati sa Europom i može širiti svoje interese u Europi jer je ona fizički jednostavno sigurna. Europa si to ne može tako priuštiti. Trebala graditi svoje snage, trebala imati svoju školu realizma u EU, trebala imati svoje generale koji bi, proizlazeći iz mogućeg sukoba sa Rusijom, iz te ravnoteže snage, pregovarali sa Rusijom i definirali, krojili nekakvu realističnu... Nekakve granice. Malo prije ste rekli da nije baš moguće ni predvidjeti, ali što bi se moglo dogoditi evo, kroz sljedeći nekoliko dana? Hoće li se ovi sukobi nastaviti? Evo, malo prije, upravo kad smo počeli vijest, izašla je vijest da je Rusija zapretila donekle i Finskoj i drugim nordijskim zemljama da, ne daj Bože, ako uđu u NATO, da će ih dočekati sudbina Ukrajine. Jel se trebamo pribojavati onda u tom nekom smislu? Sada više ne znamo, budući da je ovo ratno stanje i Putin očigledno ima nekakvu želju da ovo sve, da ovo ne bude samo blitzkrieg na Ukrajinu, nego i snažan blitz pritisak na Zapad i da se ovo riješi što prije i što brže. I tu je sad teško razlučiti gdje je blef, gdje je, jer ovo je njegova igra. Ovo je njegova igra u kojoj se on osjeća jako dobro. Mi više ne znamo gdje je blef, gdje je strateška igra, a gdje je istina, gdje je prava prijetnja. I ja vjerujem da u slučaju pristupanja, u slučaju da Finska zatraži članstvo u NATO-u, da bi ju pustili u rok od jednog dana, da bi to bila jednoglasna odluka. Međutim, sada u ovim uvjetima, tko zna, stvara se preventivni pritisak. I ono što sam komentirao na drugim televizijama, Putin kopira u svemu, osvećuje se Americi za sve ono što je Amerika sebi dopuštala kao hegemon, kao sila, velesila u svijetu, od Libije, Iraka, instaliranja drugih režima, preokreta Afganistana, i Jugoslavije i Kosova. I sada Rusija sve to kopira i stvara svoju realnost, svoj pritisak na sve to. Isto ovako među kolegijalnim razgovorima spomenuli Kaliningradsku oblast. Niko je više ne spominje. To je u biti, tako rekuću, srce Europe. Tamo je ogromno i nuklearno i ovo konvencionalno naoružanje u biti ruske armije. Da, za nuklearno nisam siguran, ali konvencionalno jest i to je eksteritorijalna enklava koja je smještena između Poljske i Baltičkih zemalja. I može se stvoriti situacija u kojoj će biti pritisak i u kojoj će se biti blokada Kaliningrada. Logistička, komunikacijska, zračna. U tom slučaju će Rusija biti primorana pokušati probiti tu blokadu. E to je onda već nova razina rizika jer dolazimo u sukob sa NATO zemljama. Da. Evo samo još jedno pitanje za kraj. Kina očekivano naravno podržala Rusiju. Hoće li oni krenuti na Tajvan? Bilo je neko govora jučer po društvenim mrežama da je flota već krenula prema Tajvanu pa je stala na neku granicu, pa se vratila. Pa. Da, mislim da ovo nije poveznica jer Kina sa Tajvanom ima sasvim drugačiju logiku i drugačiju kalkulaciju. Kina još uvijek nije iscrpila mirovna sredstva. I ona ima u svojim pravnim dokumentima prvo mir, a onda kada se apsolutno sva sredstva iscrpe, onda tek ide vojna metoda. Pri tome za vojnu metodu imate konkretne uvjete, a to su proglašenje neovisnosti, takozvane de jure neovisnosti Tajvana, što tajvanske vlasti koliko god se zbližavaju s Amerikom ne čine. I druga stvar je kada se iscrpe sve ostale metode za ujedinjenje. Ovo je jako nedefinirana formulacija, shvaćate da tu može biti različitih tumačenja, ali za sad Kina računa na to da će moći nekako
opkoliti Tajvan, blokirati ga, jednostavno iznuditi na to pripajanje, odnosno unifikaciju. Izmuriti ga. Izmuriti, da. A vojna sredstva za sad nisu, jer ovo je škakljiva situacija. Međunarodna zajednica se sada može postaviti, kao što se postavila prema Donjecku i Lugansku, reći recipročno zašto mi onda ne bismo, ako Rusija može to priznavati kao neovisno, zašto mi ne bi mogli priznati Tajvan kao neovisno. Da. I onda počinju veliki problemi, daleko veći od ukrajinskih. Da, ja se nadam da do tih problema neće doći. Hvala vam na gostovanju. Hvala vama. A pogledajmo sada što invazije Rusije na Ukrajinu kažu naši sugrađani. Sede glas Zagrepčana. Niš dobro u glavnom. Pa nijedan rat nije dobro, to je jasno ko dan. Pa da će utjecat. Može mi tri dana pričati. Ali niš dobro iz toga ne bi ispalo, ništa. Kako komentirate da je danas prvi, zapravo Milanović, izašao s tim da je na strani Ukrajine, pod navodnicima na strani, a zapravo retorika mu je bila drugačija zadnji put? Sve su to igre. A oni svi jako dobro žive na tim igrama. Svi naši političari, od prvog do zadnjega. O tome ne razmišljam, jednostavno. Znači da je treći svjetski rat, vas to ne zanima? Pa ne znam kako bude, ali ne bi sad o tome. Znači dok ne dođe ispred vašeg vrata, ne razmišljate o tome? A šta ja sad mogu reći? Treba više moliti i treba sve dati u Božje ruke i kako bude. Ne brinem se o tome. Znači da je treći svjetski rat počne danas, vas to ne brinem? Ne. Živim svoj život i ja tako ne mogu utjecati na to. Dobro, ako nam sad počnu tisuće izbjeglica dolazi tu u Zagreb, znači to utjecati na vaš život. A jel ja mogu nešto tu promijeniti? Jel mogu promijeniti? Ne mogu. Znači dođem pred Sabor i kažem ja ne želim izbjeglice. Jel tako? Ne mogu. Znači molit se Bogu i to je to. NATO se zbilja malo previše približio. Oni imaju veću moć nego Rusi zadnjih nekoliko desetaka godina. Rusi su bili stisnuti, da ih nisu stiskali, vjerojatno ne bi ni otišli na te svoje pokrajine. Nisam vi za Ruse. Vi mislite zapravo da je Zapad isprovocirao, ako sam dobro shvatio, sukob? Da, da je to na neki način, nisam za put, nešto za Putina i za Rusiju, da mi krivo ne shvatite, ali mislim to što ste vi rekao da su isprovocirali. Ja pitam vas, to vi mislite? Pa ja ponavljam kako ste vi to sažili, da, to je to. Ja sam to izašao iz vašeg premise zapravo. Da, pogodili ste, dobro ste me shvatili. Da li mislite da će se, samo da spitam, da li mislite da će se ovaj sukob Rusije Ukrajina reflektirati na cijene plina, tržišta i na sve oskupa što ide? Pa vjerujem da hoće. Vjerojatno, mislim, teško je tu reći, ali stvar je na Rusiji, a ipak je ona kriva za sve to, treba drugačije to rješavati, ne na takav način. To je već se spominju o izbjeglice, humanitarne pomoći. To sve ide uz to. Sjedinjene države i Europska unija uvele su niz sankcija Rusiji zbog agresije na Ukrajinu, no zasigurno su najjače one usmjerene prema ruskim bankama. Koliko je to Ruse preplašilo, mi to ne znamo, no Hrvate jest. Hrvati su pohrlili u banke u ruskom vlasništvu, ne bili podigli svoj novac ili zatvorili račune, unatoč tome što iz Hrvatske agencije za osiguranje depozita tvrde da mjesta za strah nema s obzirom da su svi klijenti zaštićeni u iznosu do 100.000 eura. Pogledajmo redove ispred ruskih banaka u Zagrebu.
a HVIDRA je obilježila 30. godišnjicu osnutka. Tim su povodom u spomen svim palim braniteljima položeni vijenci i zapaljene svijeće na središnjem križu u Aleji hrvatskih branitelja i zidu boli te na grobovima dvojice najistaknutijih političara tog doba, Franje Tuđmana i Gojka Šuška. Predsjednik HVIDRA Josip Đakić rekao kako udruga kontinuirano brine o svojim članovima te prati sve njihove potrebe. Poštovani mediji, danas smo se okupili na groblju kako bi se sjetili naših pokojnih prijatelja, suboraca koji su svoj život dali za slobodu Hrvatske domovine. Na današnji dan, pred 30 godina, u Božidarevićevoj bolnici u Zagrebu osnovana je na inicijativni odbor koji su bili naši pripadnici na liječenju. HVIDRA kao druga ratna organizacija, to jest udruga u Republici Hrvatskoj, koja je brinula i skrbila i u to ratno vrijeme, a i danas o potrebama i životu i psihofizičkom zdravlju, kao i pravnim pitanjima naših pripadnika. HVIDRA je osnovana kao krovna udruga županijskih zajednica i odbora i danas broji 35.000 članova koji djeluju u svih 20 županija te gradu Zagrebu. Danas ćemo svećano i skromno obilježiti taj dan, 30 godina, i donesti određene odluke o narednim aktivnostima kao i nominaciji programa koje ćemo kroz ovu godinu odraditi. Stoga svećano i skromno se sjećamo svega onoga što je bilo pre 30 godina. Žrtve, neki su dečki danas s nama koji su osnivači HVIDRA, neki su koji su u Žudarevićoj proveli 3,5 godine, tako da sve skupa asociramo uspomenu na taj dan kada je HVIDRA osnovana. Đakić je najavio nove planirane aktivnosti za svoje članove te istaknuo izvrsnu suradnju s HVIDRA-om Herceg Bosne, čiji su predstavnici svojim dolaskom uveličali ovu obljetnicu. Kroz moj dosadašnji rad koji je preko 15 godina, ja sam u petom mandatu na čelu HVIDRA, prije mene su bila četvorica predsjednika, da smo HVIDRA stabilizirali, da smo sve one prepreke koje su se javljale otklonili, da smo u zajedništvu i slozi i dalje nastojimo zajedno sa HVIDRA-om Herceg Bosne, koja je danas s nama ovdje prisutna, želimo ostvariti daljnju pomoć i napredak našoj populaciji koja uvijek ima kako starost dolazi, tako ima i što sve većih problema. Kroz ove naše 4 programa imamo i umjetničku radionicu, kao i literarne sekcije koje uz slike pišu i pjesme koje se sjećaju na Domovinski rat. A prije nego što krenemo na vijesti iz županije, došla je vijest kako je Srbija odlučila podržati teritorijalni integritet Ukrajine. Za razliku od svih koji su mislili da će Aleksandar Vučić zauzeti stranu Ruske federacije, on je sam rekao da su ovo za njega posebno teški dani jer su posljednjih dana pokušali zauzeti jedinstveni stav, a izgleda da su ga sad i donijeli. Odluku su donijeli trezveno u najboljem interesu Republike Srbije i vjerujemo da poštovanje međunarodnog prava znači dodatno snaženje naše pozicije, rekao je Vučić i krenuo čitati zaključak, cijeli zaključak vijeća. A sada ćemo, kao što sam rekao, obići Karlovac, Samobor i Kutinu. Što se sve događa u ta tri grada, saznajte u nekoliko narednih minuta. Predstavnici Rotary kluba Karlovac-Dubovac darovali su u sklopu projekta InfoK, udruzi informatičara Karlovačke županije, sredstvo za radionice informatike koje će se održati u Karlovcu, Ogulinu i Ozlju, a namijenjene su djeci 4. i 5. razreda osnovne škole. Kako je istaknuo predsjednik navedenog kluba Damir Furdek, vrijednost projekta je 24.500 kuna, a sastoji se od 39 radionica učenja programskih jezika za 30 do 45 polaznika. Željko Brajička, predsjednik udruge informatičara Karlovačke županije, zahvalio je na donaciji koja će djeci dati veliki poticaj za njihov informatički razvoj. Udruga Budi dobro, Sinergija Samobor i volonterski centar Kad bi svi pozivaju na predstavljanje projekta Zajedno činimo dobro, sufinanciranog iz Europskog socijalnog fonda. Cilj projekta je povećanje kapaciteta organizacija civilnog društva, poboljšanje kvalitete života onkoloških bolesnika i osoba s invaliditetom te promocija volonterstva. Predstavljanje projekta Zajedno činimo dobro održat će se u petak 4. ožujka u prostorijama Centra za mlade Bunker.
Zbog važećih epidemioloških mjera, zainteresirani dolazak trebaju potvrditi do 3. ožujka. U Kutini je u organizaciji atletskog kluba Moslavina upriličen dječji atletski miting. Utrkom se željelo obilježiti drugu godinu od otvaranja atletske staze na gradskom stadionu u Kutini. Organizirali su je u suradnji sa sportskim centrom Kutina treneri atletskog kluba Moslavina Senka i Ivan Desić. Kako je rekla gospođa Desić, atletska staza značajno je popravila uvjete treniranja mladih atletičara njihovog kluba, ali i dala određen zamah rekreativnom trčanju općenito u Kutini. Na natjecanju su sudjelovala djeca predškolskog i osnovnoškolskog uzrasta s područja Kutine, Siska, Gline i Jasenovca, a snage su odmjerili u više disciplina. Prelazimo na informacije o vremenu. I u nastavku dana umjereno do pretežno oblačno, dok na širem području grada može pasti malo kiše, osobito na večer. U okolnom gorju padat će snijeg. Vjetar umjeren do jak sjeveroistočni. Temperatura zraka oko 9 Celzijevih stupnjeva. Bioprognoza će i dalje biti razmjerno povoljna. Pogledajmo sada i kako će nam vrijeme biti prvog dana vikenda. U Zagrebu će prevladavati oblačno, a uglavnom sredinom dana i popodne može pasti malo kiše, u okolnom gorju snijega. Puhat će umjeren do jak sjeveroistočni vjetar u višim predjelima s olujnim udarima. Najniža temperatura zraka od 0 do 3, a najviše između 7 i 9 Celzijevih stupnjeva. Temperatura u okolnom gorju između minus 2 i 1 Celzijev stupanj. U većini zemlje biti će pretežno oblačno s povremenom oborinom, glavina u Dalmaciji i u Lici. Mjestimice će padati kiša, na Jadranu i praćena grmljavinom, a uglavnom u gorju te ponegdje u unutrašnjosti Dalmacije snijeg uz nastanak novog pokrivača. Snijega nošenog jakim vjetrom bit će i ponegdje duž obale i na otocima. Vjetrovito, uz umjeren do jak sjeverni i sjeveroistočni vjetar, na Jadranu s jakom i olujnom burom, podnove Lebita s orkanskim udarima. Najniža temperatura zraka od minus 2 do 3, na Jadranu od 4 do 9 Celzijevih stupnjeva. Najviša između 3 i 8, na Jadranu od 9 do 12 Celzijevih stupnjeva. Na području cijele zemlje prevladavat će razmjerno nepovoljne biometeorološke prilike, najnepovoljnije na krajnjem jugu. Pretežno oblačno vrijeme uzrokovat će lošije raspoloženje i koncentraciju osjetljivijih ljudi. Jak sjeverni vjetar, a na Jadranu jaka i olujna bura, pojačavat će osjet hladnoće zbog čega upozoravamo na adekvatnu zaštitu. Poseban oprez savjetujemo srčanim i plućnim bolesnicima. Poštovani gledatelji, bilo je to sve u našim vijestima. Večernje možete pogledati u 21 sat i 5 minuta. Ostanite i dalje uz program Z1 televizije. Želimo vam ugodan ostatak večeri. Lijep pozdrav!